Dobar vam dan, dragi gledatelji. Na početku smo Blic vijesti Libertas televizije. Dobre vijesti za našu županiju. U posljednja 24 sata na jugu Hrvatske nije bilo novozaraženih koronavirusom. Među jučerašnjih 4 novozaraženih je i 2 stranih državljana koji su testirani zbog obveze testiranja pri ulaska u Republiku Hrvatsku, budući da dolaze iz trećih zemalja. Od samog ulaska u zemlju bila im je određena samoizolacija u kojoj se i trenutno nalaze. S današnjim danom su izliječene i 2 osobe, obje iz Ploča. U Općoj bolnici Dubrovnik hospitaliziran je 1 pacijent pozitivan na COVID-19. U samoizolaciji su 182 osobe, a u posljednja 24 sata nije bilo kršenja samoizolacije. Od početka pandemije analizirano je ukupno 6065 uzoraka. Dočekali smo i to. U Gruž danas stiže manji kruzer s 30 putnika. Premda se radi o elitnom plovilu francuske kompanije, ono neće dovesti toliko veliki broj putnika, ali ipak veseli barem dio slike koji smo navikli gledati iz ljeta u ljeto. Tu kupi svoje putnike koji dolaze preko naše zračne luke. Biće nekakvih po sadašnjim saznanjima 26 putnika i oni idu, to su prvi znači putnici nakon ove korona krize koji kreću iz naše luke i oni idu jedan mali kruz po našoj obali s jednim kratkim izlaskom u Crnogorsko primorje. Ono što su oni najavili su još 9 takvih kruzeva do kraja 9. mjeseca, znači svaki tjedan će biti izmjena putnika kroz našu luku. Evo, veselimo se, oni su prvi nekakvi vjesnici povratka kruzera i te grane turizma. Na stranicama Europskog centra za kontrolu bolesti od danas su podaci za Hrvatsku poredani po županijama. Naime, prihvaćen je prijedlog gradonačelnika Mata Frankovića koji je uputio Nacionalnom stožeru civilne zaštite. Gradonačelnik je tražio da se podaci koji se dnevno šalju u Europski centar za kontrolu bolesti podijele po županijama. Do sada su naime bili podijeljeni na samo 2 regije, čime je dolazilo do iskrivljene slike pojedinih regija u Republici Hrvatskoj. Iz grada Dubrovnika navode kako će ovakva detaljna podjela zasigurno pridonijeti turističkoj slici Hrvatske, te će države koje su za Dubrovnik prioritetna emitivna turistička tržišta raspolagati preciznim podacima o broju zaraženih i na osnovu njih izvještava kako je Dubrovnik u ovom trenutku jedna od najsigurnijih europskih destinacija za putovanje. Ne propustite pogledati emisiju na dnevnoj bazi od 16 sati i 30 minuta u kojoj povodom Kurban Bajrama gostuje glavni dubrovački imam Salkan Efendija Herić. Poslušajte više o važnosti ovog blagdana za muslimane diljem svijeta, vremenu hađa, ali i o istinskim vrijednostima vjere koje uvijek spajaju. Sve to uz tradicionalnu čestitku svim vjernicima koji slave Bajram Šerif Mubarek Olsun. Onaj ko se na Bajram ne izmiri ili na bilo koji blagdan, posebno kao u islamu, čovjek čovjekom ne može više od 3 dana biti u zavad, odnosno da ne komunicira. I kaže, ko izmiri dvojicu zavađenih, Bog mu obećava džennet, raj na onom svijetu. I zato je poruka uz bajramsku čestitku, Bajram Šerif Mubarek Olsun, dakle, da nam bude čestit, blagoslovljen i tako dalje, pokušajte prevazići ove stvari. Pružite ruku onome kome niste pružali. Neka je selam i Božji blagoslov na sve nas. Ovo tjedni broj Glasa grada je 800. po redu. Već 16. godinu za redom besplatni informativni tjednik s najvećom nakladnom ima istu postavu kao i na početku. Glas grada ima nešto što drugi tiskani mediji nemaju, a to je jednu neovisnost, jednu slobodu izričaja i svaki ima pravo da objavi i svakome se objavljuje. Bilo da je s lijeva, da je s desna, da je više pismen, da je manje pismen, svakome se objavljuje i to je glavna prednost Glasa grada. Nastavlja se velika opasnost od toplinskog vala. Pred nama je vrući vikend. Evo vremenske prognoze.
U nastavku dana sunčano te vrlo vruće, puhaće umjeren jugozapadni i sjeverozapadni vjetar. Najviša temperatura zraka uglavnom od 31 do 36 celzijevih stupnjeva. Temperatura mora 24 celzijeva stupnja. Lapad i Gorica 29, Gruž i Župa Dubrovačka 30, Mokošica 31, Gruda 36, te Cavtat 28 celzijevih stupnjeva. Korčula, Vela Luka i Lastovo 29, Mljet 24, Ploče 33, Vid 36, te Metković 35 celzijevih stupnjeva. Sutra će prevladavati sunčano, prolazno uz umjerenu naoblaku. Puhaće slaba do umjerena bura, poslije podne umjeren sjeverozapadni i jugozapadni vjetar. Najniža jutarnja temperatura od 22 do 26, a najviša dnevna uglavnom od 30 do 35 celzijevih stupnjeva. U nedjelju pretežno sunčano. Na kraju smo Blic vijesti Libertas televizije, dragi gledatelji, hvala vam na pozornosti. Ostanite i dalje uz naš program, o svemu više u vijestima u 17.30. Uz to, pratite nas na društvenim mrežama, čitajte Libero portal i Glas grada koji je ovaj tjedan izašao kao 800. broj. Ostanite i dalje uz program Libertas televizije.